stručnog žirija u sastavu Katarina Čeliković, Ljiljana Turić, Milovan Miković, Ivana Petrekanje-Cić i Tomislav Žigmanov, nagradu za najbolji neobjavljeni tekst, uglasbjen za večerašnji festival, dobiva autor Stipan Bašić-Škaraba za pjesmu Sa izvora. Sliku pod nazivom Stari hrast, autorica Marta Beštović. Sliku daruje Hrvatska likovna udruga Krom Art. Članovi stručnog žirija donijeli su odluku o dobitniku nagrade za najbolji aranžman. Ove godine najbolji aranžman uradio je Miran Tikvicki za pjesmu Spavanka. Autor dobiva sliku pod nazivom Zima na salašu, dar autorice slikarice Josipe Križanović. Stručni žiri dobio je odluku o najboljem kandidatu 17. festivala Bunjevački pisan. Ove godine nagradu dobiva Mugdin Panović za izvedbu pjesme Kad pođe kuća na salašu. Ljubitant dobila sliku Pejzaž, dar autorice Ruže Tumbas. Večeras nam se predstavilo 17 izvođača. Na članovima žirija bila je teška odluka o tome tko će ponijeti titulu najboljeg interpretatora. Titula najboljeg interpretatora pripala je Gabrielu Lukas. Najbolji izvođač dobiva sliku Crveno crno, autorice Snežane Kujundžić, a daruje je firma Framer. Čestitamo. Znamo da ste vrlo uzbuđeni i da jedva čekate rezultate vašeg glasovanja, odnosno kako je prošao kandidat za kojeg ste vi glasovali. Prema prebrojanim glasovima vas u dvorani poslanih SMS-om, nagradu publike na 17. festivalu Bunjevačkih pisama osvojio je Bere Ištvančić, autor glazbe za pjesmu Sa izvora, koju je otpivao Gabriel Lukač, autor teksta Stipan Bašić-Škaraba. Slavite najbolju pjesmu po vašoj ocjeni, poštovana publiko, tradicionalno dobiva sliku od slave. Ove godine to je slika pod nazivom Golgota, autorice Marije Gavrić, koju daruje Galerija prve kolonije tehnice Neive Slame i Hrvatsko kulturno prosvjetno društvo Matija Gulec iz Stavankota. Zamolit ću gospodina Vladislava Nađmiću, koji je doputov iz Kanade, koji je večeras bio sa nama, mi to do sad nismo znali, ja sam ga malo prije zatekao u dvorani, da dođe ovdje na binu i da on uruči ovu nagradu za nagradu publike. I samo on je pobednik prvog festivala Bunjevačkih pisama. Festivalskim orkestrom, profesorici Miri Temunović. Biti zanimljivo čuti i kako su glasovali članovi stručnog žirija. Prema njihovoj odluci treće mjesto osvojio je Josip Francišković, autor glazbe za pjesmu Pećaruša,
koju je izvela Martina Stantić u Stavljivaški orkestar. Novčanu nagradu stručnog žirija dobitnicima uručuje predsjednik organizacijskog odbora primarius dr. Marko Semper. Mjesto osvojio je Uroš Manojlović, autor glazbe za pjesmu Briga me za sve, koju je izveo David Crvenković. Nagrada tamo za jednog mladog Rucoša. I na kraju večerašnjeg programa proglašavamo i najboljeg kompozitora prema odluci stručnog žirija. Prvo mjesto osvojio je autor glazbe za skladbu sa izvora u izvedi Gabriela Lukača, autora teksta Stipana Bašića Škarave i aranžmana Pere Ištvančića. Dobitnik nagrade je Pere Ištvančić. Najbolji. Hvala na tekstopisu, na Peri Ištvančiću koji je napravio glazbu za ovu pjesmu. Evo, hvala svima na glasovima, na podršci i to je to. Vidimo se na drugim. Sada će nam se s nekoliko riječi u ime organizatora 17. festivala Bunjevački pisama obratiti predsjednik Upravnog odbora Hrvatske glazbene udruge Festival Bunjevački pisama, primarius dr. Marko Semper. Dame i gospodo, cijenici, dragi gosti, čast mi je da vam se u ime organizacijskog odbora zahvalim što ste svojom nazočnošću uveličali 17. festival Bunjevačkih pisama. Dužnost mi je da zahvalim svima koji su nas materijalno, riječju i djelom podupirali proteklih 17 godina. Zadovoljstvo mi je da se zahvalim svim učesnicima što su nam priredili jednu lijepu i nezaboravnu večer, a nagrađenima čestitam osvojim nagradama sa nadom da će im one biti posticaj za njihov dalji rad.